Ho, ho, ho. Dobrodošli u moj 4. tjedan vlogmasa. Ja sam bolesna. Najgore vrijeme za biti bolestan je ovaj tjedan. Nemam riječi, jednostavno nadam se da je samo neka viroza, da nije u pitanju gripa jer se osjećam kao da je gripa. Apsolutno me sve pogodilo, i temperatura, i glava, i nos, i grlo, i pluća, sve me boli. Ali moram ostati na nogama. Zadnje 3 dana su mi u firmi ovaj tjedan. Moram odraditi još par sastanaka, moram predati laptop na čišćenje u IT, da ga mogu ponijeti kući. Moram pokupiti stvari iz ureda. Večeras imamo tu večeru sa šeficom. Badnjak je u nedjelju, imam za obaviti još hrpu stvari. I da, nadam se da će me ona vruća limunada koju mi je Nermin uvalio jučer i tablete i čaj i med i ne znam kakve se ne gluposti pomoć da ostanem jaka i da prevaziđem ovu boleštinu ovaj tjedan. Držite fige. Dobila sam miješan poklončić. To je to. Izgleda da idem, da je to. Cure su ošle jučer. Ja sam sad spakirala sve svoje stvari i idem predat iskaznicu. I idem u neke nove pobjede, nove avanture. Nadam se da će mi biti lijepo kao što mi je bilo ovdje. I da ću opet imati prilike raditi s tako prekrasnim ljudima s kojima sam radila ovdje u uredu. Veselim se svim novim avanturama i svemu što će donijeti nova godina, tako da... Nermine... Gledam uvijek. Nermin je razočaran sa svojim jelom. Pobjegli smo glavom bez obzira na desert negdje drugdje. Moramo naučiti na greškama, ne možemo uvijek znati za sigurno da će negdje biti dobro. Nije ono sve da smo nešto izbjegli, ali naša hrvatska usluga je 50 puta bolja od ove. Moje jelo, Bože, sačuvaj. Evo, stvarno, tjestenina nije bila kuhana, znači ne da je bila tvrda al dente, kako kažu, nego nije bila kuhana. I previše gledamo onoga Gordona Ramsaya. Najeli smo se koliko tako siti smo, za 7 sati navečer siti smo, tako da... I onda najveća fora ženska pitala kao, evo bila sve u redu, Martina kaže, pa ne baš, hoćete još. Ja meni pitala, ok, šta nije bilo u redu, ali dobro, nema veze. Upravljanje kanelona. Ja sam uzela ovaj cheesecake, izgleda prekrasno, izgleda kao moj.
Hvalite me usta moja. Pa da. Martina, šta ti jedeš? Morske plodove. Odličan je. Odličan. Jel ko tvoje? Ko moj? Moje bolje. Halo? Normalno, pa nema boljeg od tvojeg. Naravno. Nermine! Kako si ti, Bože, sveti ustao u glavi, tu gdje ti numericu? A? Ne znam. Ja sad reći, vidiš? Koliko ih ima još? Možda su sve 3. Jel su 3 dijela bora? Dvije. No, još su 3 dijela bora, tako da vjerojatno su onda sve 3 bor. Ti sjed tu sam i snim. Ja ću čistit kasnije. To tako uvijek. Nek znaju ljudi da uvijek tako bude. Dobro jutro, evo subota je ujutro, idem se zaletiti do tržnice po neku ribu za badnjak. Imam zakupiti još par detalja za božićni ručak s prijateljima i tako prošetati malo, vidjeti još di šta mogu pecati zadnji čas. Treba mi zapravo stalak za kuglov. Ne znate, onaj okrugli, lijepi stalak s poklopcem. Nemam tako nešto, a baš bi mi trebalo i općenito za torte, kad radim torte, a to je ono 2 puta godišnje za naša 2 rođendana. Ali svejedno, neki lijepi stalak za tortu bi mi dobro došao, tako da eto, možda ulovim tako nešto. Vidimo se u gradu.
jako simpatično mjesto sa hrpom rukotvorina od ovih lokalaca ovdje. Nisam htjela snimati jer ih je bilo dosta malo i nije bila gužva niti ništa, pa ne znam, ne osjećam se baš ugodno snimati druge ljude bez da ih pitam, a nemam baš puno vremena da svakog pojedinačno pitam da li ih mogu snimati, tako da nisam, ali jako lijepo mjesto za vidjeti, za pronaći možda neke unikatne poklone. Badnjak je. Uopće nemam osjećaj da je badnjak. Uopće nemam osjećaj da je sutra Božić. Uopće nemam osjećaj da ove godine nisam doma. Uopće nemam osjećaj da je gotova godina. Ova luda godina. Uopće nemam nikakav osjećaj. Nemam pojma šta mi je. Bila sam toliko uzbuđena zbog ovih blagdana i svega. I danas dođe badnjak i nemam nikakvih osjećaja. Nemam pojma. Vidjet ćemo kako će biti večeras kad se čujem sa svojima. Možda čak i budem tužna malo. Čuj mene možda čak. Sigurno ću biti tužna. Ali dobro, nema veze. Tako je kako je. Biće još puno Božića i badnjaka i blagdana provedenih s obitelji. A ove godine je tako kako je i treba izvući najbolje iz svega toga, hej. Danas radim kolače, neki bi rekli da ću napraviti 4 vrste kolača, ali ja smatram da je to 5 vrsta, zato jer će božićne zvijezdice biti s 2 različita pekmeza. To su 2 različita okusa, molim lijepo, to su 2 vrste kolača. Da, ovo ovdje je moj božićni asesorajz kad nisam uspjela naći božićne naušnice ili nešto slično, tako da sam se s ovim okitila. I to je to, idem sad raditi kolače pa se čujemo kasnije. A dok ja sad pečem kolače, Nermin će vam ispričati nešto o irskoj tradiciji koja se zove 12 Pubs of Christmas. U doslovnom prijevodu riječ je 12 pubova Božića, ali neke stvari ne možete prevoditi, tako da je 12 Pubs of Christmas i tako to morate znati. Nermin i ja se još niti jednom nismo upustili u tu tradiciju, ali nikad ne reci nikad, možda baš sljedeće godine zamrem negdje na putu. Nermine, preuzimaš kameru. Bok internet, evo mene opet! 12 Pubs of Christmas nastaje 1991. godine u Dublinu, jednostavno jer Irci vole popit. U čemu je caka? Znači, obično zadnji vikend ili tijekom cijelog prosinca izlazi se van u grupama i cilj je posjetiti 12 pubova u cijeloj noći i u svakom pubu popiti jedno piće. U svakom pubu postoji posebno pravilo, znači to ovisi sve o ljudima koji idu van kako će se dogovoriti, ali ako se pravilo prekrši, obično se pije nešto kratko. A kakva su pravila? Pa ima ih svakakih, znači od toga da prije nego se naruči cuga u pubu, da se zamjene cipele, onda ne znam, obično ljudi ne pričaju, znači to je isto, onaj koji prekrši pravilo i počne pričati, znači mora popiti nešto kratko svaki put. Pije se sa rukom koja nije dominantna, znači ako si dešnjak piješ sa lijevom rukom, opale ljudi selfie sa strancima potpunima. Ide toliko u krajnost da ljudi nose mikrovalne od kuće i znači ako prekršiš pravilo u pubu moraš stajati vani sa mikrovalnom. Jedno od najzanimljivijih pravila je to da se može pričati samo ako koristite riječi iz pjesama ili rečenice iz filmova. A ekipu vani koja sudjeluje u 12 Pubs of Christmas možete prepoznati tako što obično svi imaju one ružne džempere božićne ili su obučeni u kostime djeda Božićnjaka, vilenjaka, čak prošle godine smo vidjeli džokeje sa konjskih utrka. Zaključak ovog mog kratkog monologa je da su u Irskoj u 12. mjesecu svi pijani jer svi žele sudjelovati u 12 Pubs of Christmas. I to je bilo to, do sljedećeg gledanja.
Što će se to fino peći uskoro? Kuglov radim, ali ne znam zašto se bjeljanci ne stvrdnjavaju. Radim tradicionalni kuglov. Dobro. Koja je poanta kuglova? A zapravo ne znam, mislim, to je stara tradicija prenašena vijeka na vijek, ali moja krsna kuma je imala običaj, to još uvijek ima običaj, da kad dođeš kod njih na Božić u posjet, svaki gost mora pojesti barem jednu šnitu kuglofa za zdravlje. Tako da koliko god ti se ne jede slatko ili ti se ne jede kuglof, moraš pojesti šnitu kuglofa. Tako da eto, to sam ja prije 2 godine prvi put napravila i ove godine sad radim čokoladni kuglof s naranđom, tako da ćemo vidjeti šta će ispast, ali ne znam šta će ispasti jer mi se bjeljanci neće stisnuti. Dobro, vidjet ćemo uskoro. Ostanite i dalje sa nama. Svijeću palimo danas, jer Martina bila bolesna prošli vikend, pa nismo htjeli